Naš uvodničar prvi na vrsti je naš prijatelj dr. Srđan Šimac, predsednik Hrvatske udruge za mirenje. Hrvatska za mirenje je društvo medijatorjev Hrvaške, ki je nastalo nekoliko pred našim društvom in smo ves čas sodelujemo, tako da paralelno rastemo, se učimo drug od drugega in res se veliko naučimo in si pomagamo. Srđan je sicer sodnik Visokog trgovačkog suda v Zagrebu, je doktoriral iz medijacije, je odličen predavatelj in seveda zlasti medijator, začetnik, oče medijacije na Hrvaškem. Da još, Srđane, tebe pozdravim na hrvatskom. Jako mi je drago da si se odazvao mojoj molbi. Počneš naš seminar sa jednim predavanjem na temu medijacija danas. Rekla sam kako je Hrvatska udruga za mirenje nastala prije naše udruge, ali smo stalno u kontaktu, stalno surađujemo. Potpisali smo povelju o prijateljstvu i suradnji i mogu te izvestiti da si opet dobitnik našeg priznanja Društva medijatora Slovenije povodom 15. godišnjice našeg društva. Srđane, izvoli. Hvala puno, Gordana. Pozdravljam vas sve najljepše iz Zagreba. Evo, vidim da ste se svi ugodno već smjestili u svojim domovima, svojim uredima i nije loša ova alternativa online, u odnosu na ništa. Tako da doista ima puno prednosti koliko god volili izravni kontakt. Evo, hvala Gordani na lijepim riječima. Čestitam Gordani i svima vama 15. obljetnicu društva. I doista, evo, ja i Gordana se pratimo već dugo, ne samo da smo pioniri medijacije, nego sad smo pomalo i veterani medijacije i uporni smo u tome jer vjerujemo u to. Evo, danas ću ja pokušati u ovom izlaganju, ono neće biti edukacijsko, ono će biti više nekako motivacijsko. Mogao bi početi s pitanjem koja je razlika između nas koji nešto znamo o medijaciji, koji smo ušli priču tu i svih ostalih. Razlika je samo u tome što smo se mi prije izložili praksi i ideji medijacije, a drugi nisu. Ja još, vjerujte mi, nisam našao osobu, bez obzira na profesiju, godine, spol, dob, koja je odvojila malo vremena da shvati što je medijacija i da bi onda poslije toga rekla ja to ne prihvaćam, to ništa ne valja. Znači, svi oni koji su još skeptici, po mom dubokom uvjerenju, samo još ne znaju dovoljno o njoj. Zato svi moramo biti jako strpljivi. Moramo biti puni razumijevanja za one koji još nisu došli do medijacije, odnosno za one koji još ne vide ono što mi vidimo. Ne smijemo prigovarati, ne smijemo kritizirati. Svako vrijeme za onoga koji nešto prihvati je pravo vrijeme za njega. Mi svi znamo u svijetu medijacije da se medijacija ne može dogoditi sama od sebe. Medijacija će se dogoditi ako se mi svi zajedno jako potrudimo, posebno medijatori, da se ona dogodi. Ja bih danas govorio o dvije stvari. Jedna je o tome kako prikazujemo što je to medijacija, a druga što mi možemo napraviti više nego do sada. Vi znate jako dobro, kad spomenete riječ medijacija, još uvijek vas gledaju kao Marsovca, kao s neke druge planete. Riječ medijacija sama po sebi ne govori puno. Ona znači latinski u sredini, krasna riječ, u sredini između konfliktnih strana. Zamislite, kod nas do jučer, odnosno još uvijek koristimo riječ mirenje, kao mala djeca mir do neba. Niko neće da se miri. Ja neću da se mirim kad sam u pravu.
A konačno često nas zamjenjuje i sa meditacijom. Ne? Znači, već na temelju ovih nekoliko riječi vidimo kako se suočavamo s ozbiljnom poteškoćom da objasnimo što je to. I doista, počev od samog mene koji sam postao vrlo već kreativan, ali sad već tražimo i pomoć drugih ljudi da nam pomognu objasniti što je medijacija onima koji to još ne znaju. Shvatio sam da već toliko o tome znamo da smo već u problemu. Naime, postoje razne definicije o medijaciji, a nijedna zapravo nije prava i vrlo svježe. Ovih dana, prošli petak, započeli smo, kao i vaše društvo, novu obuku osnovnu za medijatore i prošla su prva 3 dana. I nakon 2 dana, prva u kojoj sam vodio ja, javlja se jedna polaznica i kaže: gospodine Šimac, ispričala sam svom dragom da sam na obuci, da sam oduševljena i pitao me što je to medijacija. Ne znam ti još reći. Pa čekaj, reci mi, pa ne znam ti još reći, možda ću ti reći nakon završetka obuke. I onda ja njoj kažem, a svi možemo tako biti kreativni. Ja kažem, probajte ovako. Nazovite medijaciju kao mirnu oazu u konfliktnom svijetu. Nazovite je kao najbolji dan u životu jednog spora. Nazovite je kao jedino mjesto u kojem su sudionici konflikta najvažnije osobe na svijetu. Nazovite je jedinim mjestom u kojem vas doista neko čuje, sluša i razumije i gdje vi možete razumjeti. Nazovite je postupkom jedinim u svijetu rješavanja sporova u koji ulazite s problemom, a izlazite s rješenjem. Nazovite je načinom na koji sudionici konflikta mogu vratiti kontrolu nad svojim životom. Naučite, recite da je medijacija postupak u kojem neprijatelji u konfliktu postaju partneri u rješavanju svog problema i u kojoj se fokus sa onoga tko je u pravu premješta na što je pravo ili što je ispravno za stranke. I konačno, možete je nazvati i jedinim mjestom u kojem, nakon što izađete iz nje, imate smješak na licu, u kojem osjetite olakšanje, u kojem prestane bol i kojem okrećete novu stranu u životu i problem ostavljate iza sebe. A mi koji se bavimo s medijacijom mogli bi je nazvati najboljim poslom na svijetu, kar je meni to medijacija. I sad, što možemo učiniti da se s medijacijom dogodi ono što bi svi mi medijatori htjeli? Na primjer, san svih medijatora je da nam pomogne neko drugi, treći, država, da donese zakon, država ili Europska unija, da u svim našim zemljama bude obvezna medijacija i da imamo posla. Je li to realno, je li to moguće? I dok čekamo da se ostvare takvi snovi, ajmo vidjeti šta mi možemo napraviti. Možemo li mi odlučiti danas svi zajedno preuzeti puno veću odgovornost za razvoj medijacije nego što smo je preuzeli do sada? Kao što moramo preuzeti odgovornost za naše misli, za naše osjećaje, za naše ponašanje i za sve naše odnose. Ajmo preuzeti i za medijaciju. Nemojmo čekati da medijaciju stvori neko treće. Kad god promislimo, ja volim rečenicu, da je problem izvan nas, kaže netko pametan, onda smo u problemu. Što bi mi mogli napraviti? Sve što odlučimo napraviti je naš izbor. Kao i što je konflikt i izbor. Izbor je i medijacija. Izbor je i ne učiniti i ne promijeniti ništa u konfliktu. To kažu da je najveći neprijatelj medijacije. To su oni ljudi u konfliktu i sporovima koji odluče ne učiniti ništa.
Teško je mijenjati stvari. Navike teško umiru i onome čime se osjećamo dobro, tako nam je teško izaći. Ja bih da se mi svi upitamo kao medijatori. Ja to tako često znam pitanja slična ovima koji ću vam postaviti. Ajmo se svi zajedno upitati. Kako se nosimo kao medijatori s onim o čemu poučavamo i čime pomažemo drugima u rješavanju svojih konflikata? Imamo li mi problema i konflikata u svojim odnosima? Kako komuniciramo s drugima kad nismo medijatori i kako komuniciramo s drugima kad vjerujemo da smo u pravu i kad se s drugima ne slažemo? Sjetimo se svi ovdje zajedno. Ima li svatko od nas ponekog s kim je bio jako dobar i blizak, a danas više ne razgovara? Malo smo se porječkali, svadili, prestali smo razgovarati i sad već nekoliko godina se ne čujemo i nitko nikoga ne želi nazvat prvi. Čemu je problem? Pomislite samo kako je to teško. Zamislite kako je teško ljudima u konfliktu početi ga rješavati i tražiti našu pomoć i odlučiti za medijaciju. Upitajmo se imamo li mi ozbiljne konflikte i sporove možda koji su možda dugotrajni, koji nisu riješeni i kako ih rješavamo. Je li se itko od nas doista do sada kao medijatori odlučio da koristi medijaciju za rješavanje svojih konflikata? Ako je odgovor vaš da je i vama teško izabrati za medijaciju, zamislite kako je to našim potencijalnim strankama. Možemo se i pitati jesmo li mi došli do stupnja razvoja kao medijatori i medijatorice u kojem smo postali medijatori kakve bi mi željeli koristiti za svoj spor. Ja? A možemo se i pitati kako izlazimo na kraj s ovim našim osjećajem u životu, ja sam u pravu, kako izlazimo na kraj tim osjećajem da smo centar svijeta i da mislimo da smo mjerilo vrijednosti svih drugih. Ja? Zašto ovo govorim? Govorim zato što ja osobno kao medijator moram priznati da dugo vremena nisam razumio doista što radim. Ja? I radio sam to solidno, ali nisam razmišljao što radim i moram vam priznati do trenutka dok nisam se obratio pažnju i počeo razumijevati što radim, nisam uspio napraviti napredak. Jedan veliki medijator koji sad ima 80 godina rekao je da je prije tek 10 godina počeo shvaćati što radi. Riječ je o cjeloživotnom učenju i ako želimo da ovo postane profesija, onda moramo uložiti puno veće napore nego do sada. Znači, moramo prvo upoznati sebe. Ja? Lincoln je rekao jednu sjajnu rečenicu: ne volim ovog čovjeka, zato ga moram bolje upoznati. Ja? Prema tome, mislim da ako se još uvijek dovoljno ne volimo kao medijatori, da se moramo bolje upoznati i da moramo bolje naučiti kako biti bolji medijatori. Ajmo ne čekati da se drugi mijenjaju, da drugi nešto učine s medijacijom, nego se ajmo upitati što mi svi možemo danas, odmah, jučer učiniti da medijacije bude više nego do sada. Vi znate jako dobro, različiti su razlozi zašto ljudi prijavljuju se na obuku za medijaciju. Ja? Svi smo osjetili da tu ima nešto za nas. Ja? Međutim, nakon obuke mnogi naprave krasnu tablu, medijator, medijatorica, stave na zid, naprave vizitke, imaju neki ured i onda čekaju uz telefon da ih neko zove. Neće nas niko zvati ako se ne potrudimo da dođemo do tih mogućih klijenata. Ja?
možemo li mi učiniti sve ono što je u krugu našeg utjecaja? Pogledajte koliko je nas 100-tinjak. Ako svak napravi svoj dio posla, to je ogromna snaga i energija. Mi smo svi pojedinačno predsjednici uprava naših poduzeća u kojem smo mi jedini zaposleni. Znači, bez obzira radili za drugog ili za sebe, zapravo uvijek radimo za sebe i hoćemo li uspjeti u medijaciji, ovisi samo o nama. Ja? Mi smo šefovi sebe, ja? I potpuno smo odgovorni za ono što se događa s nama i ajmo umjesto nekakvih pasivnih uloga ili nedovoljno aktivnih preuzeti za sebe u našoj maloj zajednici i većoj zajednici aktivnu ulogu, kad je u pitanju medijacija. Ajmo preuzeti kontrolu nad svojim životom u tom pogledu i promijeniti stvari koje smo dugo odgađali promijeniti. Kako je rekao Gandhi fino, budite promjena koju želite vidjeti u svijetu. Medijatori i medijacija nosi taj potencijal pozitivne promjene u svim segmentima društva. Ajmo biti medijatori i medijatorice kakvi želimo biti, kakvi bi htjeli da imamo i za sebe. Sada vam kažem, ja znam da je to motivacijska rečenica, ali nema boljeg trenutka za početi s tim od ovog sadašnjeg. Budimo agresivni u stjecanju novih znanja medijacijskih, doživotno. Više ne odgađajmo se u usavršavanju i svaka trud oko novih znanja je ulaganje u našu budućnost. Englezi imaju jednu finu rečenicu, kažu first learn, then earn. Kaže first learn and then remove L from learn. First learn and then earn. Prvo učimo, a onda idemo nešto zaraditi. Znači, sve što smo do sad napravili, svi mi ovdje, je rezultat naših izbora i naših napora. I svega onoga što smo poduzeli i onoga što nismo poduzeli. Ajmo sad vidjeti što nismo poduzeli i što svatko od nas može napraviti da bi bio bolji medijator, da bi bila bolja medijatorica, da bi bilo više medijacija i da bi bili mi zadovoljniji i sretniji, a ne samo naši klijenti. Ajmo preuzeti odgovornost za svoje djelovanje u cijelosti. Pripremamo se raditi naporno da medijacija uspije i mi kao medijatori i ajmo biti barem malo marljiviji od drugih. Ne gubimo više vrijeme za neke druge stvari. Odlučimo što točno želimo i koju cijenu želimo platiti da bi uspjeli. Svaka naša ambicija i želja je put prema uspjehu i cilj je naš da se posvetimo medijaciji više nego do sada, da razvijemo svoje vještine, da razvijemo empatiju i socijalnu inteligenciju ili emocionalnu inteligenciju i da posebno učinimo svi pojedinačno i zajedno veliki napor da shvatimo kako je biti u koži onih kojima želimo pomoći. Dok to ne shvatimo, nikad nećemo znati kako ponuditi medijaciju i promovirati je. Ja volim reći svim budućim medijatorima, a onda i svim profesionalcima, ali posebno medijatora, skinite masku profesionalca sa svojih lica i budite uvijek, posebno u medijaciji, ono u čemu ste najbolji. Vi, autentični ljudi, čovjek. Samo čovjek s čovjekom rješava problema. Vi znate da je sad popularno govoriti B2B, business to business. Nema odnosa business to business, samo H to H, human to human. Povežite se, dijelite znanja, surađujte, nastupajte zajedno s ovom sjajnom idejom i u svakodnevnom životu i u poslu i u medijaciji predlažem vam da prihvatite 2 pravila. Vrlo su jednostavna.
u svakom trenutku je pred vama uvijek jednako vrijedno, nepodlovljivo, različito ljudsko biće. I tako se prema njemu odnosite. I u svakom trenutku ponašajte se prema drugima onako kako bi vi htjeli da se ponašaju prema vama. I šta da vam kažem na kraju? Imam za vas jednu lošu vijest i imam jednu dobru. To nije moja izmišljotina, ova rečenica. Loša je vijest da vrijeme leti. A dobra vijest za sve vas i sve nas da ste vi piloti i samo o vama ovisi što ćete napraviti i u životu, i u poslu, i u medijaciji. Hvala vam lijepa. Hvala, Srđane. Kako sad bi čovjek onako zapleskao, bio bi sad u dvorani, jel, veliki aplauz, ali ti to osjećaš i mi ti šaljemo aplauz ovim putem. Hvala. Tako da, puno ti hvala. To je jedan govor medijatora medijatorima, jel? Kako raditi, kako misliti, kako preuzeti komandu naših aviona u svoje ruke. Puno ti hvala. Sad još da pitamo Aleksandra da li je neko pitanje. Nije se do sada pojavilo pitanje v chatu. Zaenkrat nimamo vprašanj. Če ima kdo kakšno vprašanje za Srđana, naj napiše Aleksandru v chat in Srđan bo še nekaj minut sigurno z nami, da bi lahko odgovoril. Ne? Hvala ti puno.